U Zagrebu je na stazi oko Jarunskog jezera istrčana Love Run utrka. Ova utrka, koja se sada trčala 10. puta, započela je kao klubska manifestacija, a ove godine istodobno se trčala u Mariboru, u Sloveniji i Podgorici u Crnoj Gori te u Zagrebu. Unatoč rekreativnom karakteru, utrka na 5 km uvijek privlači različite tipove trkača. Bilo je da je riječ o testiranju forme prije sezone, početku ozbiljnijeg bavljenja trčanjem ili jednostavno zaljubljenom šetnjom, za većinu Love Run sudionika predstavlja savršenu priliku za druženje i zabavu. Pa evo, ovo je već 10. po redu Love utrka u Zagrebu. Krenuli smo skromno sa nekih 100 natjecatelja, sada evo, ove godine smo za rekordnih 800 natjecatelja. Utrka je bila rasprodana 3 tjedna prije same utrke. Važno je reći da osim u Zagrebu, u istom danu organiziramo i utrku u Podgorici i u Mariboru, znači u 3 države 3 utrke. U Zagrebu je 800 natjecatelja, u Mariboru je 300 natjecatelja i u Podgorici je 200, znači ukupno kroz 3 grada je 1500 natjecatelja. Triatlon klub Sibir postoji već 20 godina, prošle godine smo proslavili 20. obljetnicu, jedan smo od najuspješnijih klubova u Hrvatskoj. Radimo na 3 objekta što se tiče samog plivanja, Mladosti, Utrine i Svetica, a za otvoreni dio smo najčešće tu na Jarunu, ovoga, pored otoka Univerzijade. Mi smo mama i sin i trčimo zajedno jer to volimo, ali Bartol je i član atletskog kluba Mladost. Ja sam rekreativka, počela sam trčat zato kad sam vrag je zel šalu pa sam shvatila da tak dalje ne ide, pa da ću nešto pozitivno promijeniti u svom životu. Krenula sam čisto onak bez veze, a sad trčim i polumaratone. U Ligi sam Hrvatska trči, to je jedan onako pokret simpa, jako okupio veliki broj ljudi. Ovdje smo se prijavili kao što se prijavljujemo na sve utrke, tako zajedno najčešće, jer jako volimo trčat skupa i smatramo da je to onak put ka boljem životu. Trčanje nema ograničenja ni u dobi, ni u kilaži, ni u... U trčanju je sve ravnopravno i vrlo je transparentno i u trčanju je vlada velika jednakost. A to znači da se u trčanju ne gleda ni koji ti je položaj, ni zanimanje, ni kakav ulaziš u trčanje i to je benefit trčanja. A ja atletiku treniram samo kao hobi, to mi je omiljeni sport i tak će i ostati. Evo, mi vas sve lijepo pozdravljamo i možemo vas u ime nas dvoje pozvati na trčanje. Trčanje najjače na svijetu. Oslobodit će vas svih zala. Bok ljudi. Mate, ja sam tu jer njih dvoje su me nagovorili. Mi smo krivi. Bok, ja sam Azra. Prvi put sam na ovoj utrci, ali nije mi prva utrka trkača u životu. I ništa, nadam se da ćemo se zabaviti. I to je to. Bok, ja sam Matija, meni je ovo 3. utrka sad, nedavno, odnosno prva ova Love Run, to je zapravo više da nju nagovorim da ona otrči i ovoga više ko priprema neka za budući polumaraton i to. Bok, ja sam Lucija, ovdje sam jer me Matija natjerao. Prisilno. Ovo mi je apsolutno prva utrka u životu, valjda 5. put trčim 5 km, tak da eto, da, prva službena utrka. Humanitarni karakter. Da. I'm Esmela Balyes from Philippines. Okay, and is this your first time here on Love Run? This is for my second time for Fun Run here in Zagreb. No, for Love Run's first time. For Love Run, yeah. But we used to join the other marathon, the other race. Yeah. Okay, and what are your expectations for today? Just having fun and just, you know, we will consider it as exercise and get together and know other people. We'll be living. People around us. Yes. Yes. Okay, and you, if you want to tell something to your relatives, maybe if they see you on TV. Okay. Hi. Hi to the Philippines. Mabuhay! Good luck. Thank you so much. Dobar dan, ja sam Barbara, ovo je moj suprug Josip.
Nismo prvi put u utrci, inače smo trčali na Zagrebačkom maratonu. Prvi put se evo natječemo na utrci Love Run i evo nadamo se što boljem rezultatu. Da se rekreiramo jer uglavnom vodimo sjedilački način života. Sudjelovali smo na različitim utrkama, uglavnom 5 km trčimo, nekako smo u zadnje vrijeme počeli trčati malo više. A mislim da je trčanje zapravo sport kojim se mogu baviti apsolutno svi i da je kretanje najvažnije i da ono nije bitna brzina, nego je bitno vrijeme utrošeno u sportu i u kretanju da budemo što zdraviji. Mi smo obitelj Horvatić, David, Mirela i naš Tonko koji će uskoro imati 3 godine. Mi nas dvoje trčimo od prije, ali evo pokušavamo i malog uvesti u trkački svijet i veselimo se utrci kao i svake godine. Ovo mu je već 3. utrka, tako da svake godine smo tu. Ne, danas je sve ne. Evo, veselimo se biti ovdje ovakva obitelj i ono, vrijeme će poslužiti, bit će super.